gospodina Zorana Milanovića sa izaslanstvom. I prije osnivanja Hrvatskog vijeća obrane, onog formalnog čina koji se dogodio 8. travnja 1992. godine, dakle prije pune 32 godine. U ove gotovo 4 godine kako sam u Ministarstvu hrvatskih branitelja imao sam priliku listat sve te spiskove ljudi, prvih pripadnika policijskih postrojbi u Hrvatskoj, koji su jedan dobar dio ljudi došao sa područja Bosne i Hercegovine. I mislim da je i red da im i ovim putem odamo počast, znači svima onima koji su se još 1990. i 1991. godine, bez obzira što su bili sa područja Bosne i Hercegovine, uključili u obranu Republike Hrvatske. Hvala. Pripadnici i borci Hrvatskog vijeća obrane, dame i gospodo, uvaženi izaslanici, gospodine državne tajniče, gospodine Begiću, hvala na vašem iscrpnom inventaru hrvatskih povijesnih uspona i trauma. Nadam se da je gotov za sljedećih 100 godina i da naši nasljednici neće morati više ovako dramatičnom tonu podsjećati na sve ono kroz što smo kao narod i nacija prošli u svojim burama, olujama i potresima. Iznimna mi je čast, ali iznimna čast da tom malom broju ljudi koji vi predstavljate, ali radi se o malom broju ljudi koji su obranili Hrvatsku i koji su omogućili da se stvari okrenu u našu korist, kažem, obranili Hrvatsku. Trebalo je sačuvati i osloboditi nakon toga, a to se događalo u godinama koje su slijedili, 94. 95. Iz 95. je manje više bilo sve gotovo. Hrvatska se branila na Kupresu, to sam rekao nekoliko puta, i branila se u Livnu, na kojem su ona dvojica Vukovaraca, taman ljudi ovladali znanjem o protuoklopnim bacačima i kako se boriti protiv te vrste pošasti, došli i zaustavili nekoliko tenkova na prilazima Livnu i tako je branjena Dalmacija. Su ih 100.000. Popis kaže 500.000. Možda nije 500.000, ali onda Boga mi ni Bošnjaka ni Srba nema ni blizu onoliko koliko brojke kaže. Bosna se prazni, ljudi je napušteni. Ali oni Hrvati koji su ostali živjeti u Bosni i Hercegovini, i u Žepču, i u Mostaru, i u Poslušju, i u Ljubuškom, i u Posavini, imaju svoja prava kao konstitutivni narod i ta prava se zadnje godina sustavno zanemaruju i gaze.